Του Πέτρου συνεκδήμος και κοινωνός ιερός, του λόγου διακόνος και υποφύτης σοφός, εδειχθείς Απόστολεν, όθεν τότου σωτήρος, Evangelion θείων, svjetlosti dakle Vaskrsenja Hristovoga doživljavamo i današnji praznik svetoga apostola i evanđelista Marka, jer upravo je sveti Marko propovjedao Vaskrsenje Hristovo i slavu naše svete vjere pravoslavne zajedno sa ostalim apostolima pronio po cijelom svijetu, od Jerusalima do Antiohije i Rima i Aleksandrije do Venecije, ali je svojom slavom i svojim blagodatnim zastupništvom stigao još u davna vremena i do grada Podgorice, gdje je bio veliki i slavni manastir svetoga apostola Marka. Iako toga manastira sada vidljivo nema pred našim tjelesnim očima, ali je on sačuvan i za naše duhovne oči i za pamćenje Božje u ovo naše vrijeme. Nastavljamo ono što su naši preci utemeljili, što je blaženo počivši mitropolit započeo, obnovio. Mi nastavljamo i evo ovdje smo na ovome svetome mjestu opet sa braćom Đečevićima. Uvjeren sam također da mi koji smo ovdje sabrani danas na ovoj svetoj službi, na ovoj litiji, na ovom krsnom hodu, da nas predvodi sveti apostol i evanđelist Marko, jer svetiteljima Božjim je data takva blagodat da nas zastupaju pred prestolom Božjim i da silaze sa neba među nas nevidljivo i da krijepe naše duše i naš duh i naše ruke ukrepljuju za dobro i ulivaju ljubav Božju u srca naša i utvrđuju bratsku slogu i jedinstvo među nama, da bismo složno, bratski, pomažući jedni druge, razumijevajući jedni druge, praštajući jedni drugima, ljubeći jedni druge, išli putem spasenja. A upravo taj put najbolje oslikava ova litija.